jutrašnji koncert mnogobrojnu publiku. Ne odvaja se od svog šešira i bezuvjetno voli rock and roll. On je Nenad Bach, a nakon 30 godina života u Americi, bavljenja glazbom, ali i aktivizmom, pogotovo u doba ratne agresije na Hrvatsku, prvi je put sa svojim bendom zasvirao u Lisinskom. I to za dječji dom u Nazorovoj. Evo kako je bilo. Promovirajući u Lisinskom ne samo svoj najnoviji album Everything is Forever, koji je objavljen u Hrvatskoj, neposredno pred koncert bio je razumljivo posebno uzbuđen. To je teško opisati riječima zapravo, jer ja sam proputovao svijet i mogu ti reći da je svugdje lijepo, ali najljepše kod kuće. Tako da, evo, tako se osjećam. Onome što je večeras u Lisinskom svirao, Nenad Bach će jednostavno i kratko. To je rock with soul, to je glazba, rock s dušom. I moj američki bend je sa mnom, to je po prvi put dolazi ovdje iz New Yorka u Zagreb. Nenad Bach aktivan je u širenju mira. Među 15 pjesama na novom albumu uvrstio je i davno napisanu o Vukovaru, a zanimljivo je suradnju ostvario i sa Zagrebačkom filharmonijom, a na ovom je humanitarnom koncertu bio okružen prijateljima glazbenicima. Uz Nenada Baha došli smo do kraja vijesti iz kulture, poštovani gledatelji, i sutra smo zajedno. Laka vam noć.